Da bi živjeli ispunjen, uspješan život, važno je biti spreman za sve što dolazi. Treba da znamo što želimo, ka čemu težimo i što nam je potrebno. Kao banka, da bismo vas istinski razumjeli, moramo znati kako se osjećate i sa kakvim izazovima se suočavate. Moramo biti tu, sa vama, za vas. Tu gdje živite, gdje radite, gdje sanjate. Kao najveća bankarska grupacija sa sjedištem u jugoistočnoj Europi, sa vama smo u zemlji i u svijetu 24 časa dnevno, svakoga dana. Pružajući inovativna i jednostavna digitalna rješenja i stručne savjete, pomažemo vam da bolje upravljate svojim financijama i pripremamo vas za sve što dolazi. Nas skoro 6.000 dijeli vaše snove i predano radi na ispunjenju vaših želja. Zajedno prevazilazimo lokalne i globalne izazove i postižemo izvanredne rezultate. Ulažemo u bolji život, posao, sport i kulturu. Jer za nas ovaj region nije samo mjesto na mapi, ovaj region je naš dom. A kao što svi znamo, dom je tamo gdje su oni koji su nam najvažniji. Dobrodošli. NLB Grupa, za sve što dolazi.